Da je najava pokretanja revizije presude Bosnu i Hercegovinu gurnula u političku krizu, dokaz je i današnje odlaganje sjednice Savjeta ministara. Održana je samo telefonska sjednica, a cijelu konfuziju podgrijale su i različite izjave ministara i Saveza za promjene o razlozima neodržavanja sjednice. Hoće li ili ne biti sjednice? Cijelog prijepodneva vladala je konfuzija po hodnicima ispred sale Savjeta ministara. Iako su pojedini ministri već potvrdili da sjednice biti neće, u Zvizdićevom kabinetu zvanične informacije nisu imali do posljednjeg trenutka. A očigledno ni ministarka odbrane Marina Pendeš, koja se jedina pojavila u zakazano vrijeme. I dok su snimatelji snimali praznu salu, ministar bezbjednosti Dragan Mektić potvrđivao je novinarima kako srpski ministri neće učestvovati u ovom tijelu dok se ne razriješi pitanje revizije presude. To je pokušaj, naš pokušaj da to vratimo institucije sistema čitav krug. Istovremeno, ministar spoljne trgovine Mirko Šarović novinarima, kojima nije bio dozvoljen ulaz u zgradu, potvrdio je da redovne sjednice nema i da je održana telefonska o pitanjima u vezi sa definisanim rokovima. Zajednički smo se dogovorili, gospodine Zvizdić Bevanda i ja, da redovnu sjednicu pomjerimo za sljedeću sjednicu. Međutim, novinari su ostali prilično zbunjeni kada je na konkretna pitanja da li to ima veze sa revizijom i nedavnom sličnom situacijom u predstavničkom domu dao odrične odgovore. Ne, nikakav, apsolutno. Znači, vezano za reviziju ništa. Ne, mi smo danas govorili samo o dnevnom redu, o hitnim pitanjima i nastavak je u utorak. Da ima veze s revizijom, Šarovića je demantovao i njegov stranački šef Vukota Govedarica. Ističe da je Šarović zatražio prolongiranje sjednice, kako je juče i dogovoreno na sastanku srpskih predstavnika koji čine vlast na BH nivou, da se ne bi, ističe, dolijevalo ulje na vatru. Dakle, to je razlog. Naravno, ima veze svakako sa revizijom, ali iz jednog, da kažem, posebnog osjećaja za sjednicu predsjedništva koja napokon treba da se dogodi, to je bio razlog zašto je došlo do prolongiranja sjednice Savjeta ministara. Oglasio se i predsjedavajući Savjeta ministara, koji potvrđuje da je kolegijum odlučio da sjednicu prolongira. Ono što posebno želim da podvučem jeste da će Vijeće ministara zasigurno biti glas razuma u trenutnoj zavriloj atmosferi, jer od rada Vijeća ministara ovisi rad brojnih institucija. I dok Zvizdićeva poruka o smirivanju tenzija očigledno ne dopire do njegovog stranačkog šefa Bakira Izetbegovića, ostaje neizvjesno da li će se Savjet ministara sastati sljedećeg utorka, kao i da li će sjednica predstavničkog doma biti održana 7. marta. Sve zavisi od sjednice predsjedništva BiH zakazane za 2 dana.